Prelazak na online model u ovom trenutku značio bi kraj školske godine i to bi bile katastrofalne posljedice za djecu, kazali su sugovornici. Nakon naše analize prije 5-6 dana, mi smo imali od 9100 samo 4 učenika pozitivna i 37 u izolaciji. Znači, to je veliki, veliki pokazatelj da djeca nisu sklona zarazi i nisu prenositelji. Što se tiče online nastave, naše škole nisu tehnički osposobljene da u potpunosti ispune uvjete i zadovolje sve što je potrebno za online nastavu. Ne možemo uopće govoriti o online nastavi, možemo govoriti o učenju na daljinu. Znači, a znamo i kako je naša imovinsko stanje naše djece, naših sugrađana, znači to je jako teško provesti i apsolutno se slažem da bi to bilo jedan veliki udarac na djecu. Online nastava bi bila osobito pogubna za djecu koja se spremaju za upis u srednje škole i fakultete. Djeca iz HNŽ-a bi bila u velikom zaostatku u odnosu na djecu iz županija koje su već rekle kako će normalno završiti školsku godinu. Djeca neće savladati gradivo koje bi trebali u tom razlogu koji pohađaju. Znači, imat ćemo posljedice u narednim godinama. Dijete neće savladati ono što je trebalo savladati. Ovo je godine, čeka iduća godina. Oni teže je gradivo koje se nastavlja na prethodno i to vam je ta katastrofa. Učitelji proizvode najbolji proizvod, najskupocjeniji proizvod na svijetu. To je obrazovnog čovjeka. Međutim, učitelji ne proizvode novac. Tako da škole su, čini mi se, teret. I ako sada se vratimo na online nastavu, konkretno naša županija zarađuje na učiteljima, jer se neće isplaćivati putni troškovi. Sve se, čini mi se, vrti oko novca. Ovakvoj mjeri protive se i roditelji, tako inicijativa roditelja Hercegovačko-neretvanske i Zapadno-hercegovačke županije najavila masovne prosvjede i blokade nastave u slučaju da se uslijed epidemiološke situacije izvođenje školske nastave prenese na online način.